Sve vas lijepo pozdravljam. Evo, htio bih se samo osvrnuti na ove optužnice koje vidimo da dolaze iz Srbije za 4 pilota koja su se u legalnoj, legitimnoj vojnoj operaciji Oluja, koju hoće srbijanska država da podigne optužnice protiv njih. To je ono na čega sam ukazivao 2 godine od kad sam u Saboru, što će se događati. Znači, nisam bio general poslije bitke, nego prije bitke. Točno sam znao što će biti. Sa njihovima svakog 5.8. kad mi slavimo Dan pobjede i domovinske zahvalnosti, do duše ne svi, SDSS ne, on bude u Beogradu, da će se ovo događati, da će pokušati prikazati legitimnu vojnu operaciju koja je Oluja, da će pokušati prikazati kao ratnim zločinom. To se sada događa, pred našim očima se događa. Neće oni stati na ovome, na 4 pilota. 4 pilota nisu mogla uzletiti bez zapovjedi. Znači, avion Hrvatskog ratnog zrakoplovstva ne može se podići ni u miru, a kamoli u ratu, bez zapovjedi. Oni će ići dalje. Oni će ići na zapovjednike, oni će ići na politički vrh. Što se događa pred našim očima? Osim onima koji su zaslijepljeni, a to smo vidjeli pojuče po priopćenju Ministarstva branitelja i Tome Medveda kao potpredsjednika vlade i ministra hrvatskih branitelja, gdje samo floskulu poslao priopćenje da Hrvatska država neće pristati na iskrivljavanje povijesti onome. Ja pitam odavde Tomu Medvedu, što si učinio da se ovo ne događa? Što ste napravili? Jeste pozvali ovog srbijanskog veleposlanika, jeste mu uručili protestnu notu, jeste li ga potjerali iz Hrvatske? Što ste napravili? Što smo napravili? Evo, ja sam prije mjesec dana pred svima, pred kamerama, dao otvoreno pismo premijeru Andreju Plenkoviću, gdje sam ga zamolio da vlada stane iza hrvatskih logoraša po presudi Međunarodnog tribunala Haškog suda, koja je osudila 2019. godine 2 obavještajca Stanišića i Sinatrovića, gdje stoji u presudi Međunarodnog suda da su oni organizatori logora po Srbiji, gdje je bilo preko 10.000 ljudi su prošli u logore, među njima sam i ja prošao logor. Ne zbog oštete, nego zbog povijesti. Ako se kriva povijest piše i kriva, laž se stalno ponavlja, a to srbijanska politika i srbijanski mediji stalno rade, onda će se dogoditi jednog dana da će biti specijalna vojna operacija koju gledamo sada, Rusiju, znači njihovu brutalnu agresiju na Ukrajinu, dogodit će se i Hrvatskoj ako se bude lažna povijest pisala, ako je budu pisali srbijanski sudovi i srbijanski političari. Mi olako svoju hrvatsku povijest prodajemo. Nažalost, Andrej Plenković i njegova vlada to mirno gledaju, 6 godina su na vlasti. Evo, pitam otvoreno premijera Plenkovića, koliko je puta u tih 6 godina nazvao DORH i pitao što je sa ratnim zločinima? Vi znate vrlo dobro, novinari, od kad sam u Saboru 2 godine, kad god sam iznosio za ratni zločin, uvijek sam rekao ime i prezime ljudi koji su ubijeni, uvijek sam rekao broj koji je provjerljiv svakome ko želi istinu. Svakome ko želi istinu. Koliko je Andrej Plenković puta nazvao DORH i rekao što ste poduzeli po tome, da jeste podigli optužnice protiv tih ljudi? Koliko je protiv pilota JNA koji su raketirali od Zagreba, od Banskih Dvora, od svih gradova po cijeloj Hrvatskoj, koliko je hrvatske pravosuđe podiglo optužnica protiv pilota? Ja ću vam dati odgovor, 0, 0, što bi rekao Andrej Plenković. Ništa. I onda se mi čudimo, idemo se braniti što su oni podigli 4 optužnice protiv ovoga. Mi rasprodajemo svoju hrvatsku povijest. Ja dok sam u Saboru, neću nikad prestati o tome pričati. Koliko god izgledalo to nekome dosadno, kamo sreće da je od 151 zastupnika koji sjedi u Hrvatskom saboru, da svako ima jednu temu ko što je ja imam, a ja imam istinu o domovinskom ratu, da svako od 151 zastupnika ima temu poljoprivrede, temu
bilo koji gospodarstva, financija, bilo koji da gura svoju temu, vjerujte mi, Hrvatska država je bila sretna. Da toliko ustraje na tome koliko ja ustrajem na ovome, da se zbog povijesti, ne zato što želim nove ratove, nikad, onaj ko je bio u ratu, nikad neće poželiti drugi rat. Vjerujte mi. Ali da se ne dogodi našoj djeci, našim unucima, da se ne dogodi specijalna vojna operacija koju će neko iskoristiti u nekom trenutku kad se budu preslagivale karte u Europi, a vidimo danas kako se preslaguje pred našim očima, da će neko iskoristiti, reći tu je bila krajina, oni su napravili zločine, vidite mi imamo presude protiv njihove, to je bila zločinačka operacija, idemo vratiti svoj teritorij. Nečija druga djeca će onda ginuti, neka druga djeca će morati braniti Republiku Hrvatsku kako smo je mi morali braniti 1991. godine.